Želim da čujem, da vidim da li, da li postoji neko da je dobio nešto predobro. Jer ja nisam čuo da je neko dobio nešto predobro. Je počeo stream. Čekaj da vidimo kako, kakva je situacija, brate. Da li je, ja koliko vidim, eh super, super, radi, radi sve. To je to samo šta sam teo. Teo sam da vam se pohvalim ljudi danas sam išao u teretanu i mogu vam reći da mi predobro ide. Znači ja ne znam, jel vi vidite da ja treniram. Mislim to se na meni vidi da sam, da sam u treningu čovjek. Samo da, da ja ovdje sve podesim i setapujem da kako bismo mogli da igramo inače ćemo i zajedno. nemojte da brinete. Eh. Eh. Mislim da mi je kamera bila loša ljudi. Sad ću da podesim kameru, sad ću ja vidim nešto nije u redu. Ja vidim da, da sam danas bio u teretani i ništa se ne primećuje. Eh, ovo sam ja ljudi. Znači, danas sam radio ramena i gledajte kako sam se rastegao, brate. E, eh, to je to, sad je pravi oblik, brate, kamere, a ne ono malo pre, brate. Šta je ono? Eh, ovo sam ja, vidite, vi, ja, ja ako nastavim da idem u teretanu, ja neću više moći da stanem u kadar. To će biti problematično. Već, već sada mi ramena odlaze. Gledajte, već, već ramena ne mogu da stanu tu da, da, da protnu se. Ali ajde, nekako ćemo probati da... Gledajte, Gledaj. o, ja čim se malo pomerim, odmah sam izašao iz kadra. Inače, ako hoćete da vaše ime izađe ovde na ekran, subscribeujte se i izaći će, ali morate da imate na javno. A sada, uzimamo telefon. Prvo, moramo da otvaramo star dropove. Znači, obećanje je da danas otvaramo star dropove. Evo nas ovde. Gledajte, Sunđer Bob. Moj Sunđer Bob se providi. Možemo kroz njega otvarati star dropove. Što, što se vidi iza, brate? Nemojte da mi vajtujete sada. Morat ću da vas i na 10 minuta. Zato što ćemo prvo otvarati star dropove. Odnosno, prvo ćemo otvoriti ovaj za dan dva. I da vidimo kako ćemo prvo krenuti. Uh, Jel vi čujete zvuk igrice? To mi je najbitnije. Da li čujete zvuk igrice? U, vid, za početak super air. Pa to je to, vrate, to je to. Prva i super R. I super R će i da ostane. Ali ajmo bar se, nećemo ni se dobiti. To je to, za 23 sata dobijemo za treći dan. I ovo sam mogao 10 dana za redom, ali mislim da neću stići. Znači ovo ostaje za sve. Uh, jedno pitanje imam za sve vas. Znači, bukvalno jedno najvažnije pitanje. Čekajte samo da pročitam. Šta su ljudi dobili danas najbolje? Znači, niko ništa nije dobio dobro, brate. Ja danas pitam ljude, kaže, nije da legendary. Kako je moguće nije Uh, da, gledao sam drugar moj otvorio Legendary. Cardi, ako gleda, pozdrav za njega. Otvorio Legendary lik. I dobio je skin za najglupljeg Brawlera. Znači to je... Ne čuje se. Šta se ne čuje? Igrica se ne čuje. Nemoguće da se ne čuje igrica. Gledajte ovo, kad uđem u šop ili negdje. Mora da se čuje igrica. Ah, pišete da se čuje. Okej. Okay. Uh, pišite mi šta ste najviše dobili danas. Hoću da čitam šta ste najviše dobili. Ja dobila nitu. Legija sam dobio. Da veliki pozdrav za tebe. Hvala ti što se subscribe. Ja pet legi. Kako si uspio da dobiješ pet legendarni, brate? Niko nije dobio danas. Dragana Roblox. Hvala ti puno na subscribe -u. Majo, hvala i tebi na subscribe-u. Ko nije? Dole! Razalite to subscribe dugme. Uče mi ruka, brate. Eto. I, I pljuno sam podlogu i pukla mi ruka. Nema, to je kad ste jaki, brate. Kad trenirate, kad idete u teretanu. Ne, nemoj da ustajem! NEMOJ DA USTAJEM! Da mi je, brate. Ja sam dobila šest legendarnih. Ma daj! Vuk75, veliki pozdrav za tebe. Znači, ima ljudi koji su dobili danas skin osam legendarnih. Osam legendarnih lik dobio. Šta mislite ljudi, koliko ću ja dobiti legendarnog? Da znači, ću uopšte dobiti nekog legendarnog? Imam još jedno pitanje za vas. Još jedno najvažnije pitanje u toku ovog Ja ovdje imam sa strane... Znači, pogledajte koliko sam otključao ovoga. Znači, ima tu još da se otključava. Ostalo je još 13 dana, skoro. 12 dana i 13 sati. Da li da ja kupim a nemojte da mi vajtate sada. Da li da kupim Brawl Pass? I to hoću da kupim plus verziju. Kupiti Brawl Pass ili ne? Pitanje, ogromno pitanje sada. Gledajte ovo sada. Ja moram novu tastaturu da prebacim da bi ja ovamo iskucao. Znači ja ću sada da pitam. Kupiti Brawl Pass. Kupiti. Da. Ne i star pool. da vidimo koliko će ljudi da glasa da li da kupim Brawl Pass ili ne. Vidim da je ceo chat za da. Ja se plašim da neću stići uh, sve 91% je za. Uuu, ako je već 91% za, onda svi koji ostave like, onda ću kupiti Brawl Pass. Ako budemo prešli 500 lajkova, like kupujem Brawl Pass. Znači 12 evra trošim. 12 evra kao da ih nije ni bilo. A volite vi kad neko troši pare, ej. Ali ja ne volim. Da kupim od 8 evra ili ovo od 12 evra. Iskreno kupit ću ovo 12 evra, 91% za. Ajmo na, na 500 lajkova kupujem. Ja kao naređujem, znate. Gde Kristina, veliki pozdrav. Pozdrav za ceo chat. Hvala što ste došli, što ste tu. Što se zezate zajedno sa mnom na lajvu obavezno ostavljajte komentare, subscribeujte se, lajkujte, like na hvala ti puno. Ja sam dobio Leona. Ja se nadam da ću bar nešto dobiti. Znači, barem nešto. E sada, da ja prebacim seru. Opa, evo ga nabildovan novke. Vi ga HD se subscribe, ovo ja nabildovan. Gledajte taj biceps. Evo, sad ću vam pokažem biceps. Gle A daj, brate, nije nešto. Ali nemoj da se zalećem. Laki, hvala ti puno na subscribe -u. Znači, kupujem ovo. E, eh. samo da kupim i odmah vam ekran, jer ako vam podelim, vidjet ćete mi šifru. I onda ćete svi vi da kupite zajedno sa mnom. E. Eh. Čekaj. Okay. E, eh. da vidimo. Ja sam kupio. Sad bi trebalo da mi se kupi. Evo ga. Izašlo mi preko ekrana. To je to ljudi, Brawl Pass sam kupio. Znači hvala vam svima što ste glasali da ja izgubim svoje parice, ali nema veze. Tako da kupili smo Brawl Pass, imamo tu da otvaramo dosta star dropova. Igrat će u dana zajedno sa vama tako da sakupimo sve živo. Ajde da otvaramo star dropove. U, uh, super. Ljudi! O, ovo je drugi star drop, ja već mitik. Je ide skin, a? Šta mislite, jel ide skin? Ovo, ovo je garant skin. Ja se, ja se previše derem. Ja ću malo sebe da smanjim, da ne... Verovatno me čujete preglasno. Novke, koje je ime kluba? Ninja Balkan je ime mog kluba, ali trenutno je pun, ja ne želim nikoga da izbacujem, tako da... Žao mi je, teo sam da napravim dva kluba, da imamo dva, ali nemoguće. Ljudi, dobijamo 100%. posto 100% skin čuga, ne skin, brawler, gledajte ovo, brawler i danas sam dobio već jednog brawlera, to je, uh, o, oh, dobio sam donaciju, donation, Robi, hvala ti puno na jednom evru, tako da, Robi, hvala ti, uživaj, nemoj da doniraš, uživaj kao i ostali, znači, svi da budemo zajedno, uh, ajmo, šta je ovo, puko stream, nije valjda puko stream, nije, nije puko stream, nije, nije. Meni ovdje piše sve da je super. Refreshajte, ako vam je puko stream, refreshajte. Meni je puko ovdje i ja se sada refrešao. I radi mi. Čmigo je al' koči stream? Ne koči. Todore, hvala ti puno na subscribe brate moj. Ko se nije, baguje, baguje, pišu ljudi da baguje. Uh, blokira. Samo refrašajte, refrašajte. Ne bi trebalo da baguje. Internet mi je loš. Nemoj da ih zovem u sred live Znači, dosta sam nervozan zvaći ih u sred live Popizde Ako budem, treba da ih zovem. Ovakav. Znači, oni mene mogu samo ovakvog da očekuju. Razumeš? Ovakvu glavu. Hm? E, da, ljudi. Uh, prijave na Discordu. Link Discorda je u opisu, koga želi da snima sa video da odnosno da me uči da igram bolje Brawl Stars i da bude deo tog videa imate u opisu Discord link Uđite na Discord i šmiga vam šalju u opisu Evo ga Robi, ovo što je dao jedan euro Tako da uđite, imate tamo da se prijavite i možete sa mnom snimati klip A sada, otvaramo miki LEGENDARY! LEGENDARY! Čekaj, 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 nemoj, nemojte sada da mi vajtate, Sa sam hajpom, sad sam hajpom, full. Uh, Šta ću dobiti, ja? I ne vredi, mora 10 minuta mute i to je to, brate. Šta mislite, šta dobijam sada? Da li dobijamo... Ma mora, mora bravler. mora Brawler, ej, ej, mora bravler. rade. Rakočeviću, hvala ti puno na subscribe -u. Šta mislite, šta dobijamo? Vi pišite šta dobijamo, a ja moram nešto da vam ispričam. Šta mislite? Kako se zove tata Rade Manojlović? Zove se Rade Manojlović. E, stvarno, kucajte, vidjet ćete. Tata Rade Manojlović se zove Rade Manojlović. Ljudi, ne mogu da verujem da, da Legendary je na prvu pao. Na prvu Leon, ljudi pišu Leona da dobijem. Ja mislim da ću dobiti Migo. Tek je tvoj komentari. Ne vidim, ne vidim, ne vidim sada. Ajde, pošalji. Ljudi, ja dobijem 100% sada Bravlera. A Leona kažu sada. E, vidim, vidim. Ga ne... Evo ga, pinovan je disko ko želi da... Slobati se zove video novke, ne se skroz gore i imaju hit. Čuli ste video novke. Tu, švigo, ćeš ti da otvoriš? raspadam se. Bravo. Ajde otvori, molim te. A da se ne vidiš? Ajde, otvori da se ne vidiš. I... E, ali primakni telefon da se... A mislim, ne se... mogu da se vidim, ali sam... Fuj, brate, našto liči. Tri, četiri, sad. Bravler je. Zašto jeste, bravo? Zašto je... Ne, skin! Pa šta skin? Šta će mi skin? Oću, bravo! Pa šta će mi skin, ovaj futbaler? Golden brawler. Šta ovo? Juraj, hvala ti puno na subscribe-u. Pa ovo ništa, ljudi. Je... O, ovo sam bukvalno dobio loše, a? Šta vi kažete? Je li dobro ovo ili je loše? Ja mislim da je loše. Ja moram vodu da popijem. Ovo je katastrofa. Katastrofalno. Dobit ćeš mene. Kaže Ljubica. Ne skin, brate. A bukvalno ne! Bukvalno ne! Bukvalno, od svega, od svega daš mi skin, brate. Ka ne znam šta im Ajde, idemo dalje. Idemo dalje. Rare? Ovdje će rare. Marko! Marko, nemoj da doniraš jedan euro, može Pozdraviti Šmiga. Šmiga je otišao u drugu sobu. Tamara, hvala ti puno na subscribe-u. Hvala tebi puno na donacijama, nemoj da doniraš. Ja mislim da si ti jučer došao i donirao si puno. Nemoj da doniraš. Rir, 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 rir. Dobro. Prva je bila Legendary. Ja u prošlom Brawl apsolutno ništa nisam dobio. Da, toliki sam baks Imate klip na mom kanalu gdje sam otvorio sve živo i apsolutno ništa nisam dobio. Epic, sad ima šanse. Ima šanse? Epic. Epic. Ali dobro, iz Epika možda se dobije skin. Može, malo sutra. Može da dobije neko drugi, ja neću dobiti sigurno. Rare. Rare. Da, ja otvoram danas preko 100 da propo. Superer? Super, -er. Super je vam bolje ovo otvaranje kutije ili ovako kad su star dropa? Meni su star dropa -e i mnogo bolje nego pre kad je bilo otvaranje kutije. Ništa, ništa. Rare. Super, -er. Super rare. Šta, kako bez veze, brate, koliko još imam? I imam još dva da otvorim, ali poslije ćemo igrati tako da ćemo imati još mnogo, mnogo više. Sad vam pokažem koliko izazova ja imam. Znači, gledajte ovo. Challenge kad uđem. Vi sad mislite ja imam samo ove ovdje izazove. Marko, nemoj da doniraš. Nemoj, Marko, nemoj, molim te. Moram da doniram, zaslužio si. Nisam zaslužio, Bukolo nisam. Ne moraš da doniraš. Budi tu u chatu, budi kao i ostali i to je to. Pa kutije. Kako sam kutije bolje, brate? Meni su ovi star dropovi bolji. Gledajte sada koliko challenge-a imam. Jeste spremni? Opa, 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 opa. Inače, danas sam uradio jedno deset challenge-a, gledajte ovo. Gledajte challenge koliko imam. Pa ovo, ja imam najviše challenge na čitavoj planeti Zemlji. Otvaramo posljednji ovaj sad drop. Tri, četiri, sad... Dobro, trebaju mi ovi bonusi, brate. Ajde da da pouzimam ovo. Gledajte mi koliko ovog ima. Hiljadu, hiljadu... Sto zelene. Ove zelene pare su uve potrebne, tako da... Mislim, one se logično i... E. Joj! Pa nama treba hiljadu ovih da dobijemo maksa. Znači i više od hiljadu. Tako da je dobro ako dobijemo ove plave pare. Gledajte to. Za maksa nam fali malo, i čekajte još u šopu, znači pored ovih 100 star dropova koje vidite ovdje. Stvarno. Smanjio sam brate, sorry ljudi pa pišite mi, opominjite me, napadajte me, šta vam je. Ide 20 EUR ako dobiješ legi, brate. Uh, imam još jedan tamo da otvorim. Tu ti meni doniraš ako ja dobijem legendari. A nemam više da otvoram. Ne, imam, imam mora da imam. Nemam, nemam, nemam. Ne. Imat ću ovde na 23, ali moram da uradim izazove. Čekaj, ovde da li imam nešto? Imam 200 ovih kojina. Dobro, danas ćemo otvoriti dosta kojina. Ja imam 5500 kojica, 111 ovih zelenih ne mogu ništa da kupim sa time, bukvalno ništa. Max, brate, jedno čekam da dobijem Maxa, brati, sa njime će da igram sigurno. Uh, sada, ako želite da igrate sa mnom, ajde da odigramo jedan game i nakon toga otvaramo 100 star dropova koje imamo svi. Tako da, ja ću sada namestiti, nećemo da igramo ranke da vam ja ne bih kvario game, ali namestit ću da igramo basket. Šta je ljudi basket? Ajde, ulazite, evo, kreirao sam kod, tako da imate kod iznad mene, evo ga ovdje, upadajte svi ko želi da igra sa mnom, odigramo jedan game i onda otvaramo 100 star dropova. I poslušajte šmigu iz komentara, znači hiljadu lajkova like obavezno. Ja se iskreno nadam da ću dobiti Evo ga, ušao je prvi, ušao je drugi, idemo. Igramo basket, znači. Dajte vi ovog lika. Vaske ima 856 trofeja s ovim kinom. Čekaj, ja ne mogu da... Ajde, pričistim redi. A, evo, gledaj ti majmuna što ima on. Ajmo, Darkić, redi. Ko je još? vaski nije redi. Čekamo Basketa da pritisne ready i da krenemo game. Pa da, on, on se hvali sa skinovima ljudi. On se hvali, on gledajte koliko skinova ima, a ja jadan, jedan skin. To je to. Neće više da se hvali. Ajmo da vidimo ovaj basket šta je. Bukvarno nikada nisam igrao u životu da je bio pre basket ili nije. Ja sam non stop igrao. Gledajte ovo, ovo je bukvalno u stranu. Ovo je predobro, verovatno. Čekajte, a internet mi koči nenormalno. Gledajte koliko meni koči internet. Ništa, to, to ćemo morati da regulišemo. Za internet, da izpozovemo. A ne, oni, ovi su prejaki. E, ja sam uzeo loptu, sad ćemo da idemo ovako dole. Nemoguće, nemoguće koliko mi koči. Ovo je, ovo je sad saču... Zati Znate koliko sam sada nervozan. Ukolno mi dođe... Dođe mi sad da i pozovem. Da li da i zovem na live -u? Znati mi koliko se ja dugo svađam za internet, ja jedno mjesec dana nisam imao internet bez prekida i mi dobijemo koš, brate. O, ja njega uhvatim i ništa. Ne mogu da igram. Ne mogu da igram. Wi-Fi, brate. Evo sad su oni iskorali. Niti vidim gdje sam, niti vidim šta sam, ništa ne vidim. Ovo je preteško. Dobro je što je bacio meni loptu. Lek baca rakete jače od, od svemira, bra. Ali ja barem im imam sada Nema, mora fokus. Mora fokus, ne vredi. Moramo da damo... Ja, pokolno jedan koš nam je ostao. Ja ne mogu da mu priđem. Ja mu priđem, on mene ubije. Pa koliko je jak, brate? Koliko je jak? Videliste, vidjeli ste. Vidjeli ste i sami. Ovo ne vredi. Još 12 sekundi je ostalo. Ja ne znam da li mi pobeđujemo. Ja sam se zezno, ja sam se zezno, ja sam... Bukvalno sam nam prodao game. To je to. Zbog mene smo izgubili. Bolje da ni ne igrate sa mnom. Ja sam barate najgori igrač ikada. Ja, sam, ja čovjek dobijem predobre igrače u svom timu i ja uspijem da izgubim. To, to samo ja mogu. Ako mi bude lagovao, posle zvaćemo ove za internet jer ne vredi. Neću da trpim da mi koči, brate, svaki dan mi koči internet. Ili da prebacim, sad nemojte se uplašiti, da prebacim na moj wi Na moj internet, znači. Da ugasim wi a da ostavim samo ovaj internet. E, može tako. Ne, ono i dalje, ono, ono ga i dalje cepa, brate, na Wi-Fi. Znači ja da ugasim to iz opcija, samo malo sad čekajte bukvalno dve sekunde da ja ugasim Wi-Fi, ja ugasim Wi-Fi on ni dalje kao povezan na Wi-Fi, ja, majko moje, jao majko moje, nema veze, ajde nema veze. Idemo da otvaramo 100 star dropova, zbog toga ste vjerovatno većina vas i došli ovdje, a ne da igramo i da gledate najvećeg gnuba u Brawl Starsom. Ili prvo da kupimo nešto. Da kupimo hiljadu ovih, ja ne znam i koliko imam tih? Neću. Uh, sad imamo da otvaramo do sutra, ljudi. Gledajte, učitava mi. Ja nemam internet da mi učita sto start dropova. Pa koliko ću ja da čekam ovo, brat? Je ja moguće da nemam internet ni, ni da mi učita ovo. Čekajte, sad ćemo da rešimo to. Nema nikakvi problem, ej. E, Roll Stars. Ma da, ono i dalje učitava, ma to. Oh, ostavit ću telefon sa strane, pričat ću sa vama jer ovo ne vredi, brate. Evo ga, evo ga, krenulo je. Krenulo da mi vajtuju ljudi. Inače, god mi vajtuje dok lajvam, uh, morat ću da vas obrisam iz prijatelja kako bi dodao druge igrače. Jer Danas nisam mogao da dodam jer sam imao maksimalan broj, tako da ću morati da brišem. I, epic. E, ovo već može. Dobro smo krenuli. Iskreno dobro smo krenuli. Epic prva. Još 99 komada je ostalo. Epic druga. Mitik. Šta mislite će biti legendary? Mitik. Ništa, ostaje Mythic, ostaje Mythic, neće biti Legendary, ali brate i Mythic je dobro, znači možemo dobiti skin i ovdje sada. Uh, danas smo već imali jedan Legendary, doduše dobio sam samo skin, možete pogledati i vratiti stream ko nije. Ajmo da vidimo, ja mislim da će Brawler da bude. Brawler, jest, ne, skin. Skin, brati. pa šta će mi skin, brate, za Realno, skin za Bravlera koji sam igrao samo na početku, kada sam instalirao igricu. Gledajte ovo šta ja dobijem. Gledajte ovo, je li moguće da ja ovoliko nemam sreće? Idemo dalje. Rare, super rare. Može, super rare. šta može super rare, brate? Pa šta ja imam od super rare brate? Šta super rare? Rare? Rare. Garan, da će biti preko 70 super era. Er, era. obično. Evo, već dva komada. Možete da računate. Tri za redom, rare. Super er, e, epic. e, bit. E, vidite. ću obrisati ljude iz prijatelja. Sve, zbog snimanja. Sve Sa ja, opet sam dobio skin za istog lika! To je čez ovu Nitu. Sve ja ovaj isti skin dobio za istog? Vule, da. Da, koristim upravo. Ne čuje se igrica. Kako se ne čuje sad igrica? E sad se čuje valja. Znači ono ja kao podešavam i stiskam, ono, legendary dobijem. Gros tiho, sad sam pojačao. Čudi me, brate, ja pojačam malo, ona se čuje preglasno. je stvarno nisi fair. Kako nisam fair? Ne razumem. Ne razumem što št št sam uradio, nisam fair. Sedim ovde, otvoren star dropu i ja nisam fair. Ne, nije isti skin. Ma nije isti skin, brate, ali za istog e, Brawlera, ja mislim. Ili nije za istog bravera, možda je ono bilo za Jesse. Moguće. Jao, samo što manje ovih rera i ovih brinza, brate, ne trebaju mi ovi. Treba mi epic. E, može skin, ajmo skin. Sto ovih. E, pa dobro, to je dobro, zapravo za maksa. Rare, super rare, super rare, brate. Ne vredi, ja bukvalno ništa neću dobiti, ćete da se kladimo da ja, ovog čoveka ovde što gledate, evo još jednom da vam demonstriram, ovog ovdje čoveka što gledate, ništa neće dobiti danas. Apsolutno ništa. Zato što ja nemam sreće, ja, ja uvijek kad otvorim, ja i u kanteru nikad ništa nisam dobio u životu. Sad piše li i kaže, sad ću prdne mrate. Pa nećemo mi to ni da osjetimo, ni da čujemo. Stevane, hvala ti puno na subscribe -u. ako želite da vaše ime izađe gore na ekran, subscribe se. Idemo, rare, rare, rare. Uh. Rare, rare, rare. Što, brate, što samo rare, rare, rare. Evo ga epic za kraj. Epic dobijem, brate. Dobio si skin, brate. Neću skin, hoću Brawlera, brate. Šta će mi skin? Meni prvo treba Brawler, pa ćemo onda mi polako sa skinovima, brate. Ono meni daje nekada skin za Brawlera kojeg ni nemam, brate. Pa šta će mi skin za Brawlera kojeg nemam? No, ok, gdje je šmiga? Šmiga u drugoj sobi. Rare, rare, rare. rare. Ništa. Ništa sem rare, brate. 50. Rare. Jao, kako bi voleo Legendary, još jedan. E, sa, ja ću biti zadovoljan ako dobijem samo još jedan Legendary. Znači, samo još jedan. Bukvalno. A ne ove, brate, rerove, super rare epike, to mi ne treba. Koliko smo otvorili, šta mislite? Ja mislim da sam otvorio 15 komada. Pa ja nikad neću otvoriti 100, zato vi koliko je 100? I ako budem završio ovo otvaranje, imat ću svega koliko hoćete. Gordana, hvala ti puno na subscribe-u. Koliko pozdrav u klipu. Čega koliko? Koliko legendarnih je pozdrav? Pozdrav, brate. Može malo brže? Pa ja želim brže. To otvoram, otvaram, ali neću zbog vas brzo. Da mi se otvaram brzo, nemam uopšte onda ni želju da otvaram. Onda, brate, ću da pritisnem nešto da mi otvori samo i samo posle da uđem da, da pogledam. Logično da ću... Da hajpam ako najđe Legendary, da, da želim da dobijem nešto više. To komada. Ovi coins ćemo imati i 50.000, brate. 50.000 nakon ovog svega otvaranja. Srbija me subscribe Samo Država me subscribe Mora legendari, mora. Jedan je legendarni bio, sad mora još jedan. Imali smo mitik jedan. I od tada, apsolutno ništa. Gle apsolutno ništa. Zamislite, ako budem imao preko 50 ovih rerova, ovo je namešteno 100%. Da ne dobijemo ništa. Ja ne znam, ja ne znam kako je ovo moguće. Pišite mi, opet hoćo ovim ja Ljudi su mi pisali u komentarima da su dobijali i po osam legendarnih i 7 i 5 i 6. Koliko ste vi danas dobili legendarni? Ako ste uopšte dobili, I šta je najbolje što ste dobili danas kada ste otvarali? Šta je bilo najbolje? Jelena na svakom lajvu. Veliki pozdrav Jelena za tebe. Kakav skem je to zapravo i nije iskočilo ime? Šta je skem? Ovo za otvaranje? Nemam pojma, brate. Ne vjerujem da bi tek tako dali. 3, 2, 4. Ljudi pišu 0. Ti si dobio 0. Evo, ja ću da ti se pridružim. Ja ću isto dobiti. Sandy je dobio Sandy. Sandy, kako se već čita. 0, 3, ništa. Sve legi. Jednu i to je to. I to bravo je brate. Ni jedan. A brate. I se hvaliti puno na subscribe -u. Većina ljudi nije dobila ni jednog le legendarna. Ili jedno, samo. Ali ima ljudi koji su dobili puno. Opet nešto kočiš. Refreshajte live ako kočim, samo refresh. Meni ovdje piše da je sve normalno, tako da ne bi trebalo da koči. Samo pritisnite F5 na tastaturi ili izađite iz live i opet uđite. Če se ovo čuje? Nešto se čuje? Drhti mi laptop, brate. Ništa ne radim, drhti nešto na stolu. Šta se kuva ovo? Nešto udarao nešto. Znači... 34 sam dobio. Eh, ovo je fake 100%. Znači, 34 legendarnih je nemoguće dobiti. Pa ko će ti veruje, brate? To si morala da snimiš. Zato ja sve snimam i onda ja imam. Koliko sam šta dobio. Ali ja neću dobiti ništa, evo vidite. Ja, epic. Ajmo, mora mitik, mora mitik. Mora mitik, tako je bre. Tako je. Nemanja, hvala ti puno na subscribe-u. Sada moramo da idemo na Legendary. Znači, ovo mora da ide na Legendary. Jedan smo imali danas, moramo da dobijemo, ali ni jedan nismo imali, samo da se ogradim. Od ovih 100 star dropova, ni jedan do sada nije bio Legendary. 13 Legendary, 7, 32, 10, ma skem totalni, totalni skem, brati ljudi. Ne zaokruži 100, bukvalno. Bukovno, ako već napišete 35 legendarnih, lepo recite 100 legendarnih i to je to, brate, zaokružite i puklo da puklo, brate. Inače, ostavite subscribe, idemo još malo na 400.000 subscribera, uh, slavit ćemo, pravit ćemo ludnicu od live-a za 400.000 subscribera, uh, obećavam, nezaboravni provod. Ako pređemo u milijun subscribera, tu častim sve. Kako se zove klub? Uh, Ninja Balkan. Ljudi, otvaramo Mythic. Miti, ajmo Legend. Ljudi, ide. Oh, oh, prvi Legendary, prvi Legendary u 100 dropova. I drugi danas koji otvaramo. Drugi danas. Uh. Ovo ga se nisam nadao. Ovo nisam očekivao, ljudi. Je može... Ljudi, iskreno vas pitam. Ja, pro, brate moj, pa vidiš da... Da te odbijam. Znači, ne mogu sada da igram. Ljubomire, hvala ti puno na subscribe -u. Da vas pitam iskreno nešto. Pošto ja streamujem sa telefona, bukvalno prebacujem svoju sliku na laptop i onda tako streamujem. Da li postoji mogućnost da ja igram na kompu? Neka. Ja sam čuo da je to zabranjeno od Brawl Starsa i onda ja bolje da igram ovako. Koči live. Ako koči live, samo refreshajte I neće kočiti vidim ja sada da malo koči. Samo refrešajte ili izađite iz live i uđite opet i sve će da radi normalno. Hoću sada od svih vas da ceo chat napiše šta ću sada dobiti. Poslije ću gledati da vidim da li je neko pogodio. Ono, i pišite mi ako ste pogodili. Znači, pišite sada svi šta mislite, šta ću dobiti sada. 1300 ljudi na lajvu, brate. 1300 ljudi gleda ovu budalu ode od čoveka. Ovog ovdje čoveka. Sa zelenim sunđer Bobom. A zeleni je zbog iza pozadine. Ako hoćete možda bude i žut. Crn, evo ga, sad je crn. skin, skin. Jo, ljudi, vi, većina meni piše da ću skin dobiti. Nemojte skin, mora brawler. Mora Bra brawler i otvaramo. Pa šta sam ovo dobio? Star power. Pa šta će mi star power za, za ovog što ni ne, ne igra, moj ovaj što baca, baca pljeskavice lik. Šta će mi star power za njega? Fotosintezik, brate. Šta je ovo fotosinteza brate, biljka? Jo. Ja. Toliko brawlera. Ako 50.000 brawlera meni daš fotosintezu, brate. Daš mi ovo gurmano ovog sira, šta je ovo? Cir. Provo aktivete sa šilder partili. Tik ti boli me uobre. I kako čovjek da se ne nervira? Kako čovjek da se ne nervira kad ti meni daš legendary, toliko me hajpuješ, obraduješ me i ne daš mi ništa, pa to bolje da mi nisi bolje, evo Rare ću sada otvorim i bit će bolje, evo ga Rare i sad ću bolji, evo ovo mi više treba, ovaj Bring mi više treba. Nije ništa smješno, ja kažem da nije smješno. Smeju mi se ljudi, brate. Vi dobijate Legendary, bravleri imate svi sve bravleri ja nemam ništa, ja ne dobijem, brate. Pa šta ja igram igricu onda? Što se ja trudim, brate? Što se trudim? Deset ovo. Evo, ovi deset. Ovo, ovi deset je vrednije nego ono malo prebro. Ništa to je dobro. namješteno je. Kako se zove klan? Klan je pun, brate. Ninja Balkan se zove. Evo, rare. Sve rare, sve rare. Sve rare. će sada mi da. Ko želi sa mnom, evo, vedrija tema, malo bolja tema, znači, najs nice tema. Ko želi sa mnom da snima klip kako me uči da igram Brawl Stars, pošto sam ja loš, imate u opisu i pinovan komentar, znači, gore, Šmigićka je ostavila komentar našeg Discorda. Uđite na Discordu, imate sobu novki klip, tako se nešto zove. I tu se prijavite za video. Znači, samo trebate da popunite anketu kako se zovete ili vaš nadimak, koliko trofeja imate, zašto baš vi trebate da budete deo klipa i odabrat ćemo najbolje i najstručnije i onda ćete još snimati sa mnom klip i plus ćete za to biti plaćeni. Ono se so, ću ovo što, što me trenirate ako ste dobra, dobar trener. Tucam. Gotovo. lipčem brate, zbog ovog dropa. Ko je ovo ušaš, a pa plav je postao. Ej, čuješ migo? Dobijem legendary, zašto dobijem? Vi, a što sve vrijeme te gledam ja? A. Jela sam samo i Pojela sam jedan. Nema mi briga izađi. Pute šalis. <laughs> što si pojela, čije? Možeta ti izlagao, ja, delo mi kao da ti laguje zbog laptopa. Ma, zbog laguje meni iz života, evo sad, evo rare. Pa to bože gledaj, gledaj, uu kakav skin, brate. Doubler skins. Super. Super, Super. 50 ovih dobro, to mi loše. Znate, sve ništa neću dobiti, apsolutno. Ljudi se i dalje smijaju. Mu, moj, na moju muku se smijete. Na moju muku. Super, još mi ovaj namigne, ne To Evo ga namignuo, aj namigni još jednom, aj još jednom namigni. Zeleno, zeleno. Ne mogu uhvati, vam je nervoza, brate. I on tako mene spuca nervoza i ja polomim miš. Kad smo već kod mi... EPIK! Kad smo već kod miša da vidimo da li će biti epik, epik, ali sačekajte, sekunda, sekunda. Recite mi, da li je ovo normalno? Gledajte, kuko miš? Ajde, ovo sad moram da... transform Ju A ne, nema veza, ajde bit ću širok Bit ću širok jer ako idem u teretani Gledajte kako sam zezno miš Iznervirao sam se Ali, sva sreća Gledajte ovo Op Zamenio sam Samo što Sada nemam bežičar miš više, ali šta da se radi. Ako se pitate što sam širo bio sam u teretani. Jelena, hvala ti puno na subscribe-u. se nazad. Evo, ovo mora da je Brawl. Ovo je Brawl. Evo, o, odlično Brawl. 500, pa to, je dobro. to je dobro. To je predobro, brate. Uh. Pišite mi u komentarima da li ste vi nekada nešto polomili kada ste se iznervirali. Želim da čujem. Slaviša, hvala ti puno na subscribe-u. Zato što imam drugara koji miš. A imam ljude monitor. prolazili su rukom kroz monitor. Ja sam polomio jednom na tastaturu. Ta znači možete kucati na YouTubeu, novke lomi tastaturu. Nešto tako. Vidjet ćete klip. Ja na live i iz, iz, iznervirao. Sva sreća. Nije tu bio peđa. Jer obično peđa mi je besplatna vanje, pa njega njeg razbijo ovako. Gledajte sad ovo. E, sada otvaram bez gledanja. Znači ovako. Zatvaram, ček samo da namjestim telefon i otvaram bez gledanja, evo. Gledajte ovo. Evo ga mitik. Dobro. Legendary. U, super legendary. Pa rare sam dobio, brate. Ajde opet, opet bez gledanja. Rare. U, uh, super rare. U, uh, mitik, može mitik. Ha, opet rare, brate, Ilija, hvala ti puno na subscribe -u. Vidite. Mirjana, hvala puno na subscribe -u. ako ozbiljan čovek i ništa ne mogu da dobijem. Mora da se gleda, brate. mi je dobro, sad ovako na telefon sam spustio dole i gledam lepo chat, čitam šta vi pišite. Alo, ja dobio sedam bravlera. Lazare. Uh, Aj mi pokloniš akaunt, brate, bit će ti najbolji drugar na svetu. Super. Pa er? Uh, eh, ovdje ide Legendary. Isto neću da virim. Evo. Pa moram da virim, brate. Ne mogu. Jo, brateee. Ne mogu da ne virim, brate. 50 coins-a. Pa ovi 50 coins smo vidjeli 100 puta. Ponavlja se ko serija neka. Evo, i poslije se čovjek pita, brate. U, ovdje mora legendary. Ovdje mora legendary. U, legendary, ali zeleni. Znam, ali sad će biti legendary. Let's play game. Thank you for the subscribe, my friend. Zdojim se ljudi. Luka, hvala ti puno na subscribe-u. Ko se nije subscribe svi razvalite dole subscribe dugme. Idemo do 400.000 subscribera, uskoro će izaći nenormalno dobri videi, tako da ostavite Vi crveni sunđer bob. Zacrveneo se, brate. Ajde vidimo da će biti nešto bolje od mitika. Mitika. Molim te, molim te, nešto bolje od mitika. Molim te, legendary, nije strašno. Pa nije strašno, nije strašno. Fortnite Columbus, hvala ti puno na subscribe-u. dobili smo mitik, to nije loše. To nije loše, brate, može deset puta da bude bolje. Ali, realno, možemo dobiti Bravlera sada. Ja sam danas iz mitika dobio Bravlera, pokazat ću vam posle kojeg Brawlera sam dobio. To nisam snimio i mnogo mi je žao zbog toga. Glega Ultras, došao ultra Ultras ljudi, Ultras Place, veliki pozdrav ultra za tebe, zovem te večeras u 3.33, brate. Sporno, hvala ti puno na subscribe-u. Inače, inače, ljudi, ja moram da vam ispričam, pre nego što otvorim meeting, znači ovo je anegdota života. Slavio ja rođendan, ljudi. Ja teo da pozovem Supermana, ne, Spidermana, Spidermana sam teo da pozovem. Ja pozvao Spidermana, brate, mi dođe na rođena, znate one kostime. Došao, kad ono skinuo masku, ono Ultra Splice, tako sam ga ja upoznao, braće. Tako da zovite Spidermana, doće vam Ultras. Aj, kur puklo nek puklo. Aj, kur puklo da puklo. 500 kojisa, pa šta će mi 500 kojisa, brate? 500 coinsa mi daj, pa koliko sam rerova dobio, dobio sam ti coinsa milijardu, daš mi pe, 500 coinsa. Kaka prevara, brate. Kaka prevara. 500 coinsa. I poslije će ljudi da se pitaju zašto sam ja izašao ispred i prebio nekog. I poslije će da se priča o tome. Mateo, hvala ti puno na jednom evru. Vrate moj, evo da ti stavim srce ovo sa strane. Hvala ti puno. Damljene, hvala na subscribe-u. 500 coinsa mi da. Pa kako da se radujem na 500 coinsa? Uzet ću sad, kupit ću milijardu coinsa. Cao, hvala ti puno na suzak. Subs... Boli me glava, A bez prdnje me zabolava glava. Ivane Game, hvala ti puno na subscribe-u. Ne mogu da verujem, brate. Znači, igrica ima ovako 50 stvari i ovako vidi da ja otvaram. I oni ovako kažu, u uh, 500 coinsa bi mogli. To je dobro. I ovi Vajtalome, 50.000 ljudi, brate Ne mogu da veram, ne mogu da A Ultra što je se pretvarao da... Jel želite ovo što se ultra pretvarao da je Dragana? Sada da uze i da snima sa mnom, da ja znam da je Dragana, da snimam sa Draganom Minecraft sada. Sad kad je već to uradio jednom, sad će i drugi put uraditi. I onda ćemo Ultrase da pretvorimo u ženu. Jer svakako on ima dugu kosu, ponašao se kao žensko. Šta ima veze? I znate šta najviše Ultras voli? Ceo chat voli, obožava ljudi. Hvala puno, ne znam da se čuje ova donacija, ne čuje se. Ultras mnogo voli kada ceo chat mu spamuje da je debeo. Tako da pišite, Ultras se debeo si. Ceo chat hoću da piše, Ultras se debeo si a ja ću vam pokažem biceps, brate. Glavo ruka mi je podivljala. Podivljala, puca ekran. Idemo dalje. Idemo dalje, vi spamujte ultra se debeo si. On to obožava. Dunja, hvala ti puno na subscribe-u. Super er, ne treba mi super er. Vidite, ja u super Eru dobijem 200 ovih. Ti 200 mi znači više nego oni 500 coinsa. Epic. Epic, može. Hajde. Epic, otvaramo odmah. Poko. Rare. U uh, kako lepo. Znate vi kako sad Ultras uživa u ovome? Ultrasu je sada lepo. On voli da mu ljudi viču da je debel. I recimo mu da krene u teretanu. To je najbitnije. 25 ovi, dobro. No, to nije loše. Rare, rare, rare. I, sam kažem ona mačka što sam dobio juče. Ona je kit. Se zove. No, ki okay, mrščav si. Šta sem mrščav, bren? Glede, da, glede. In mene nazivaš mrščavim. Mene. Gledejo ovo. Gledejo sada. Gledejo. Kdo je mrščav? Kdo je mrščav? Hvala bobane, na subskrbu, živ bio. Jemo dalje. Pre, epik. Ovdje ide mitik. Mitik, gleda sad. Ljubičasti mitik. Promenili ga v novem updateu. Pa štače mi? Pam. Pam. Neću da crtam po mapi, brat. Epik. E, sad mora biti tik. Epik. Koliko no, imaš veliki nos. Pa šta da radim? Šta da radim sa velikim nosom? Šta da radim? Nisam ja kriv. Gledaj ovo. Sam ja krim. Stvarno mi je veliki nos. Čekaj. Kako ću to da ispravim? Moguće. Moguće. Sada sam mi se zacemeno, Sada sam kao klaun. Lovan Ne, brate ne, nemoj meni ništa da daš. Evo, ja sam, ja uživam ovdje, sedim i uživam. Dr. Farming me subscribe Hvala Farming. Se vi vidjeli, vraća što postoji turnir u Farming Simulatoru. Hej Farming Simulator postoji turnir. Zamisli ono ko bolje izore njivu

meni, trebali su da daju meni hiljadu star dropova. I ja ni tad ne bi dobio ništa. Rerove dobio, pa šta će mi rerovi, brate? Super, er? Ovdje ide mitik. Epic, ide mitik. Ide mitik! Ovo mi je doza da se smijem. 500 ovih. To više mi da epik nego meni ti je život, brate. Natero me život na ovakve stvari. 20. No, dobro, brate, 20 ih. Nije loše. Što mislite, koliko nam je još ostalo star dropova? Ja mislim da smo otvorili preko 60. 100%. Preko 60. I od toga, samo jedan legendary. I dva e mitika. I pogodite šta? Ništa nismo dobili. Odlično. Noke baksos. Pa brate, gde nisam baksos, brate? Jer vi šta mi se dešava, brate? I poslije se ljudi pitaju što sam mršao. On nervoze, brate. On nervoze. Epik. Mitik. Epic. Mitik. Mitik. Jednom u životu miti jednom u životu. 500 dobro. To znači da sam dobio... Ko koliko ja imam? Ništa. Leo, apsolutno ništa. Ja se samo nadam da ću barem nešto dobiti. Parem nešto. Evo ga, Epik. Epic. Dobro, Dosta epika smo imali, to moram da kažem. Dosta epika. Koliko si otvorio? Nemam blage veze. Treba negdje da piše sa strane koliko, ali ništa ne piše. Još 500 No Ma nemoj da mi ni jednog bravlera. Ja volim ovih 500, to... Obožavam. super. E, ajmo sada. Molim te igrice, molim te, mitik. Ko, konačno. Vidite, vi samo trebate nju da zamolite lepo. Da zamolite i ona će da vam da mitik. E, sada, oš moj akaunt. Ne, neću da uzimamo nikog akaunt jer možete vi dobiti ban zbog toga. To su pravila od Brawl Starsa, tako da od nikog ne uzimamo akaunt, samo svoj akaunt i to je to možemo igrati zajedno, ali nikako da uzimam akaunt. Ko želi da igra sa mnom, da snima klip sa mnom, imate gore link Discorda ili u opisu, uđite na Discord, prijavite se, imat će, imate anketu, pa nemoj sad da mi vajtaš, otvorit ću meeting slučajno. Tako da, prijavite se tamo i možda vas odaberemo, Imaću ću stručan žiri za odabir. Skin za Franka kaže čovjek, nemoj skin za Franka, Franka više ne igra. Otkud Hit, brate. Ukazaj. Mrš. Botovi. Šta botovi, brate? Nemam ja botove na lajvu, meni su hiljadu pravih ljudi. Nisam ja kao neki da ima botove na lajvu. Ako mi, ako budem popizdeo jednom, ljudi, ako budem popizdeo jednom, reći ću za sve ko se botovo i koliko. Ja za sve znam ko, koliko se botoje. Tako da kad uđete kod nekog na live i vidite da ima spor chata, tipa gleda ga hiljadu ljudi, ili nema lajkove, gledajte vi ovo, ja imam 1500 lajkova i hiljadu ljudi, to je normalno. A uđete kod nekog ima 200 lajkova i hiljadu ljudi, to je nemoguće. To samo može u prvih 5 minuta strima. Mnogo ljudi se botoje na Balkanu i meni je žao zbog toga jer oni uništavaju YouTube. Mislim, uništavaju generalno sebe, jer generalno vas ne treba ni da zanima ko se boto i šta radi, ko kupuje preglede, lajkove, sve živo, brate. Gdje je šmiga? Šmiga u drugoj sobi. Ali da se vratimo na vedriju temu, ja sada želim da dobijem... Brawlera. To. to! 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 To skin, brate! Novi skin! U meni da skin. Shark Tank hang! Je ovo dobro, ljudi? Ovo ne valja ništa. Sam ja ludi ili su oni ludi? Jo, taman sam pomislio da sam dobio brawlera. I treba mi brawler i ne vreti. Ja, ja ljudi imam 20 i nešto brawlera. Znači uopšte nemam puno brawlera. Ono postoji 80 brawlera. Kad će CSGO? Biće CSGO-a. Ne danas. Kasnije ću možda ući malo da igram CS. Nisam igrao dugo CS. Jer moram malo da, da živce. Bolje tamo da me nerviraju ljudi da me ubijaju nego ovo. Ovo je katastrofalno. Ovo je nepravda. Posle ću da uđem ponovo da čet pročitam šta su mi ljudi pisali da su sve dobili. I samo da, da, da se nahranim time da ja nisam dobio. Super, Super na kraju. Epic, u uh, evo ga, druga epic. Znači ovdje mora mitik. Možda i legendary, možda bude legendary ljudi. Ovdje sada postoji šansa da bude legendary. Sada kako ja da se nadam da će biti legendary? Da li da ga molimo ponovo? Ajde. Oh, meeting. I šta sam se ja sada, šta sam ja poželeo, šta ja želim? Sada ako mi ne bude dalo skin, mnogo ću se izarilo. Mnogo. Jedan legendarni do sada, jedan. I, i u, to, u tom legendarni ono meni dao ovako nešto. Ovako. Pa daj mi nešto dobro, molim te. Ajmo, otvaramo. Neću čekam ništa, mora se otvore. Bravo novke. Za za šta bravo? Ja ludi si ti lud brate, za šta bravo? Samo ću se okrenuti. Evo, okrenut ću se i otvorit ću. A vi gledajte šta ću ja da dobijem. Samo gledajte. Ovo samo ja mogu da dobijem. Budem li se okrenuo i vidim coinsa, brišem Brawl Stars. Neću da ga obrišem. Sam ja otvorio Rare ili mitik? Oni ludi brate, šta je ovo? Kit sam dobio! You got kit! Šta će mi ovo? Šta će mi ovo? Arslane, hvala ti puno na subscribe -u. Da će meni ovo? Ma daj, molim te, daj! Rare. Rare. Super rare. Evo i sad sam dobio ovo, evo i sad. Bu! Dobijem na mitik Najgore nešto na svetu, brate. Baš smiješno. Ne znam ni koliko već imamo ovi. evo sad... Evo, plaće mi se. Zaplakat ću... Evo, epik će meni da, da bolje, bo ovo je 10 puta bolje, brate. Evo ono, brate. Pa je ono. Ovi, ovih puta dva sam dobio, to, to, to se više ne broji, gledaj ovo, to, to, to ga ima na izvoz. Mogu ljudima da poklanjam, gledaj ovo, i ovo. hvala ti na subscribe-u. Nemam ja sreće ruku, treba sad dovedem nekog danas od vas ovdje. Sljedeći put kad budu davali 100 star dropova, ja dovodim ovdje... Branko, hvala ti ja subscribe. U. Dovodim nekog od vas, platit ću ga da sedi i da mi otvara. Jer 100% ja nemam sreću. Pa daj mi legendary, molim te legendary. Aj, šta ti hvali da mi naš legendary? Šta sad ja ako dobijem opet nešto loše? Šta je, treba brišem igricu. Johnny B, hvala ti puno na subscribe -u. Ja dobio bra, Bradlera. Bradlera, bravlera. Blago tebi, brate. Blago tebi. Idemo u Legendary. Viš da ne, ne idemo. Nema ništa od Legendary. Nema. To je to. Aj bar da idemo na 2000 lajkova. Like Var, var da lajkujete stream, da dođemo do 2000 lajkova, jer ovo je sad tvoj šta, šta ćeš tako je život. Šta ono mi da strelice koje pokazuju na mene? Evo, ono, oni se meni još smeju. Vladimire, hvala ti puno na subscribe-u. Ovo može da se kupi za hiljadu, brate. Šta sam ja ovo dobio? Minala, hvala ti na subscribe. Šta sam ja ovo dobio? Andre Rodić, hvala ti puno na subscribe. Ako ništa, barem, barem subscriberi lete. Barem to. E, zbog, to, zbog toga se sreće. Što ima i ljudi, i lajkova, i što ste vi normalni u komentarima. Ba, barem je to normalno. Ovo sve ostalo. Ovo je ludnica. Gdje se to Daj mi, brate, nešto. Nešto bolje. E, je moguće nešto bolje? Sada kucam, brate, da vidim da, da li je neko izbacio intervju, brate, sa nekim. Evo, ja bro, sad sada me zove mene na intervju, brate, da... Kao, najveći baksuz. Evo, sad ćemo da ispitamo najveće baksu za čovjeka koji ništa nije dobio. Ga. Ali ja stvarno ništa nisam dobio. Ništa. Jedan legendar. Jedan pre... pre... pre ovih sto. I, I od toga, apsolutno ništa nisam dobio. Uh, ovi deset, ma to će da mi znači sigurno za života. Nema, ko hoće moj account, poklonit ću. Evo, puta deset, dvesta ovdje. 50 coins. Evo, evo, ovdje može da bude mitik. Može da bude, možda čak bude i legendary. Možda bude čak i legendary. Evo da vidimo. Evo ga, Legendary, brate, gledaj na što liči, next Rock. Brate. I šta čovjek da im radi? Šta čovjek da im radi? Evo, sad ćete da vidite da ću opet da dobijem. Bukvalno ću otvoriti miti. Meet Hej, meeting ću da otvorim. I ono će da mi napiše bravo. Evo, ovako dobit ću bravo. Jedno, jedan aplauz. Od toliko bravlera ne da mi ništa. Ste spremni? Idemo legendary. Viš da ne idemo, brate. Ponovo, drugi put ti pišeš i viš da nema. Ništa od legendary. Nisam psovo. Nema psovo nešto. Sad ide brawler. Ne, možda ide bravle. Evo, evo ga vi. Gle, 500 kojica! Sam ja lud, braću. Sam ja lud. Srećno mi je lud. U, druga mitik. O, sad mora legendary. Sad mora legendary, ljudi. Gledajte, zacrveneo sam se, a mora legendary. Mora legendary, ajde, daj mi legendary. Konač, druga legendary. Evo ga. Evo ga ovde, sa strane. I da imate priliku da vidite legendary. I vidjet ćete da ću i tu da dobijem 500 coinsa. hoću sada da ceo chat spamuje otvori. Jer samo tako ćemo do... Ne, ceo chat da spamuje bravler. Ceo chat bravler hoću. Svi da pišu bravler kako bi ja dobio bravlera sada. Ide bravler, može i to. Ide bravler, bravler. Znači, ne sme nikako skin. Ne sme nikako da mi daje one coinse. To nikako. Nikako, brate. Ne mogu više da trpim, ej. Ovo mi je, ovo je zlostavljanje mene. Ceo chat. Ovo nikad brži chat. Čet. Tri. Četiri. Sad. Ajmo. Evo je stan power u natural order. Jel vi imamo, jel vi vidite ovo? Jel... Sam ja lud? Prevarili me? Ovo je tolika prevara! Ustajem starima u autobus. Otvaram ljudima vrata. Prodavnice. Zadržavam vrata. Pomažem dedi na selu. Pomažem ženim kad hoće da izbaci kolica. I ovako mi vraćaju. Ovo je legendary ljudi, ovo je legendary. Nema više star dropova, ništa nisam dobio, ništa ej. jedno ovako veliko ništa. Kad se ženiš? To sam pre mogo da izvučem nego bilo šta. Go sad ovo, sad ću vam pokažem. samo gledajte. I gore 8800 coinsa, 1600 brigsa. To je zelenih. Ja! Ništa nisam dobio! Nigde ništa! Čekaj, mora da... Nemoj, nemoj tebi, vajtete. Previše sam nervozan obigrao sa bilo kime. Evo ja za ovog lika, za ovog ovdje lika, sad ću... Ja sam za njega dobio nešto ovdje, ovo sam dobio. Pa šta će mi to? Šta će mi to? Evo ovo sam kupio, šta, šta mi znači ovo? Potosinteza brate, ne znam ni šta znači. Za oglika ovdje sam isto dobio. Dobro, za to nisam im okupljen. Za to sam dobio ovo. 2000 coinsa košta. Pa jaku stvar ste mi dali što sam dobio to, jaku stvar. Ovde, gledajte koliko ja imam ovih brixova i svega, 1500, pa više nego ovo sada, 500-ovih, je više nego što su oni meni poklonili. Znači ja sam sada više stvari ovde izvlačim u ovom Brawl uh, bro, uh, bro u nego tamo uh, kad sam otvarao 100 star dropo. Ja ne znam kako ste vi dobili 7 bravlera i ovo. Pa tako ste vi dobili moje bravlere. To je to. Nema druge, vi ste dobili moje bravlere. Ceo ću ovaj, sve ću da puzimu. Nekako da provo... Jo, evo ga! Ajde sada, rare, oho, rare, idemo! Koji mi je zadatak? Hoću prvo da da mi net koči. I prvo mi je da sa mačkom dilam damage u uh, duo showdownu. Ko želi da igra sa mnom duo showdown, imat ćete kod iznad moje glave. Evo ga kod iznad moje glave gore. Tako da upadajte ko želi da igra sa mnom duo, da pokidamo jednu, treba ove misije da se odrade. I plus mi internet ne radi. To, to, ste lepo rekli. plus mi internet ne radi kako treba. Izaći ću i iz sobe smigaće će da me ostavi. Kako mi dobro krenulo, eto. Jakove, samo ti mene zezaj. Či imate pod iznad glave, evo ušao je čovek. Čovek ima 500 trofeja. Uh, znači ja ću sa njim da što on ima 500 trofeja, morao ja da uzem nekog dobrog. Evo ovo ovaj. je. a ne, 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 moram, moram uh, mačku. Sorry, moram mačku da igram. Takva mi je misija. Uf. ja se nadam da mi internet neće kočiti. on AFK, brate. Hajde, hajde, razvalji to. To je to, ti si bar jači od mene. Za sada mi internet ne koči. Ne, koči, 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 ne znam da ste vidjeli. Evo ga, evo ga, evo ga, ovo, ovoj ovaj znak obožavam. To je najlepši znak koji može da vam se desi u Brawl Stars. Ajde, ajde, Ja mogu da skočim na njega. Čekaj, ja sam skočio na njega. Njega zadržao. I ovaj lik je ubio mene. Gledaj, nisam prošao ni jednu misiju. Ajmo da proba još neko. Ko želi da igra sa mnom, evo vam ga kod ko gore, ajmo da probamo da odigramo još jednu. Moram da igramo sa mačkom, šta da se radi. Ja, o, brate. Znači... Ko je ušao sada na live i bolje da je ušao sada. Znači ono što da ste gledali, ono je da čuje steka. Ja ne znam, brate, da je da izovem u toku live-a, brate. Ja ne znam šta da radim. Bukvalno ne znam šta da radim. Ajmo, ready. Znači moram uh, da završim misiju kako bih uh, dobio XP. Za ovo sve ljudi ljubičaste imaju, sve žive, ja nemam ništa. Vladimir, hvala ti puno na subscribe-u. Da, da, koči. Evo, ma koči ko mi, neno, ja ovo gore nisam ni vidio da je on došao. To jeste problem. Bolje da ne igram sa vama. Propastit ću vam sve gameove. Jer ja gledajte, meni koči. I kako on da odigra sa mnom? Kako čovjek da odigra sa mnom? da slabo, no možete mi pišite da sam najgori igrač ikada na planeti Zemlji. Čitavo je onako. Da se spoje svi, ja sam najgori. Pogledajte sa strane, ni jednu misiju nisam uradio. A sad ću vam pokažem koliko misija ima. Evo. Ko, ja ni jednu misiju nisam uradio. Ni jednu, nisam tako, ni jedan jedini zadatak. Odigraću sam duo. Neću tebi da kvarim, neću vama da kvarim gameove, jer vi ste mnogo bolji igrači od mene. I onda kapanete ovako sa da igrate, bukvalno ja mislim da se smorite što izgubite. Zamislite, ja, ja vam uništavam gameove. Ovako ću sam sebi da uništim game i to je to jer ja ne znam da igram. Ko želi da me uči Brawl Stars imate Discord. Ko ostane do kraja streama, otkriću nešto što planiramo da uradimo Šmiga i ja. Na, na kratko ću nešto da otkrijem. Изненадите ќе се верујте. Убига. Што то? Како сам доктор? Веш беж, беш. Не, ја не умде да побегнем, брат. Ну. Что Aj sada U ovima skin dobar Aj aj ubiga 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 Vidite kad igram sam koliko mi je lakše zato što ja ne znam da igram Ja nisam vaš nivo Znači vi ste mnogo bolji igrači od mene Ovo je to gledajte koliko misija 200 200 A ovo su sve obične misije Uuu, imamo još da otvaramo Pa to je to ljudi Ali sada samo epik, nažalost. Samo epik. Iz... Još jedan, još jedan. Ajmo sad nešto bolje. Pa će malo sutra. Danas sam dobio Brawlera na ovo otvaranje ovdje. I ovo ništa nisam otključao. Bukolo ništa. Treba mi ova dva da otključam ovdje. I onda sam lagan. A za to moram da pređem Uuuu, uh, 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 šta bi mogao odigram. O, najbolje da ja odigram sam, da sve pređem ove misije i onda da otvaramo zajedno na sljedećem live -u ili u sljedećem klipu. Mislim da je tako najbolje. Jer ja bukvalno, ne, ne znam kako da vam objasnim, ono, emi koči, nemam dobar internet, uh, uskoro dobijam brutalan. Gledajte, pogledajte ljudi gore kojnice koliko imam. 12.000 kojnica. To je predobro. Ali ja moram ovdje da završim stream. Sad ću 2 evra. Subscribeajte ga svi, hvala ti puno na 2 evra. Luka, nisam video u chatu, brate, da si donirao. Evo sada gledam. Hvala ti puno na donaciji od 2 evra. Ja ovdje završavam stream. Ono što želim da vam pokažem, nešto za kraj streama, za sve vas koji ste ostali do kraja streama. Otkriću vam nešto, tako malo ću da vam otkrijem, nešto što će se dogoditi u narednih mjesec dana. Nešto što vam šmiga i ja spremamo. O, odmah da vam kažem. Bit

Hvala vam puno što ste gledali live. Volim vas puno. Jedno veliko srce za sve vas u chatu. Vi ste bukvalno najjača publika koju neko može da ima na youtube -u. Najnormalniji ste, najkulturniji ste. Niko, nema vređanja u chatu. Svi ste normalni, svi ste podržali moje otvaranje. Pisali mi, želeli sa mnom, nervirali se verovatno sa mnom, smijali ste se meni. Hvala vam puno. Mnogo mi ulepšavate i kanal i celokupan život što imam, što sviđam uživo svaki dan. Hvala vam puno od srca. Nadam se da ću dobiti nešto ovi dana neki bolji legendari i jako dobre klipove. Trudit ću se za vas. Hvala vam što me subskribujete i što me podržavate. Vidimo se. Ćao!